Predsjednik DDS-a osvrnuo se na izbornu kampanju koja je bila kratka no intenzivna, ali i na zakon koji mu je zabranio kandidiranje na lokalnim izborima. Meni se čini da su neki svoju kampanju započeli i jedino je gradili na činjenici ovog zakona po kome se određeni kandidati nisu mogli kandidirati. Vi ste vidjeli da sam i ja jedan od njih koji se nije mogao kandidirati, ali nismo tome davali nikakvi značaj. Vićan vjeruje u uspjeh svih kandidata DDS-a, posebno u gradu s Terezinom Orlić. Naglasak je u programu stavila na prometno rješenje o trećem ulazu u grad. To je treći ulazak u grad sastavljen od ideje da se smjer prometa promijeni i na taj način bi se rasteretio zapadni ulazak u grad ili na Glavica. Kandidatkinja za gradonačelnicu ukazala je na to da se tijekom kampanje najmanje govorilo o kulturi, kojoj je ona posvetila značajan dio programa. Nosimo tri kapitalna projekta vezana za kulturu, a to je koncertna dvorana, to je velika moderna knjižnica i to je arheološki muzej. Orlić je najavila i povećanje plaća djelatnicima u kulturi i to za 10% koliko im je smanjena 2009. Kandidat za župana naglasio je kako se njegov program temelji na pomoći i suradnji sa svim stanovnicima županije. Od najjužnije do najsjevernije točke, od naše najistočnije do najzapadnije točke otoka, da omogućimo svim našim građanima bolji, kvalitetniji život, da omogućimo svim našim građanima da pokažu ono što znaju uz našu svesrdnu pomoć. Kandidatkinja za načelnicu općine Konavle istaknula je činjenice koje je tište po pitanju izborne promidžbe u Konavlima. Divlje, neobuzdano ponašanje pojedinaca koji stavljaju plakate preko tuđih plakata, šaraju po plakatima i Dubrovački demokratski sabor nudi rješenje upravo ovakvom problemu, da se to više ne bi događalo. Općina bi mogla nabaviti dodatne oglasne ploče tijekom izborne promidžbe. Predsjednik DDS-a istaknuo je kako vjeruje da će buduće gradsko vijeće biti šaroliko te da će biti teško sastaviti većinu. Bilo je pitanja s kime mi bi, s kime ne bi. Ja se ne bi upuštao tako šta bi bilo, kad bi bilo, šta će biti kad bude. Naprosto iz razloga vidit ćemo. Nedlju na večer, kad se glasovi prebroje. Vićan je za kraj poručio kako će u slučaju lošijeg uspjeha stranke nego na proteklim izborima dati ostavku na mjesto predsjednika.